Od klasike, romantizma i filmske glazbe pa sve do jazza, funka i roka, nesvakidašnja kombinacija žanrova u izvedbi Brass and Percussiona septeta Dubrovačkog simfonijskog orkestra privukla je mnoštvo posjetitelja na Osječko ljeto kulture. Glazbeno putovanje od Dubrovnika do Buenos Airesa, nazvano Tango the Night, baziralo se na tango glazbi koja vuče korijene iz Argentine, pa su se tako mogli čuti djela najpoznatijeg argentinskog skladatelja Astora Piazzolle, kao i djela argentinskog kulturnog nasljeđa poput Pampene. Osim izvorne argentinske glazbe, mjesta je bilo i za hrvatski tango iz prve polovice i sredine 20. stoljeća, pa je tako publika mogla uživati u toj kombinaciji izvedbi energičnog simfonskog orkestra, ali i posebnog gosta solista violončelista Vida Veljaka.